Evo, u našem show programu od jeseni, osim tamburaškog dijela, imat ćemo ovaj drugi dio ovako malim razgovorima koji su interesantni za naše slušatelje. Ja vjerojatno kao doktor imam puno toga za reći. Vi vrlo vjerojatno kao osoba iz kraja iz kojeg jeste isto tako puno zakazati. Dakle, na prvi pogled smo se dobro... Na valnoj dužini, jel' tako? A razlog zbog čega smo se našli na valnoj dužini je jedna pjesma koja se uvijek vrti u programu Drage Rubale. To je pjesma Ne pjevajte o mom rodnom kraju. Dakle, zašto ne pjevati o vašem rodnom kraju? Pjevat ćemo. Evo, izvolite mikrofon i time se večeras opraštamo od gospodina Ante Prkačina uz ovu pjesmu, a on će najaviti svoga gosta kojeg je doveo sam. I prijatelja. I prijatelja, jasno. Druge pjesme pjevajte o mom kraju, nemojte kada duša zaboli, pjesma srce ne tješi. Kada žice zazvone, u spomenu probude, misli kraju lutaju, slike mi se vraćaju. Vidi majku kako plaše, prijatelje što mi znače. Ne pjevajte ovom kraju, zaboli me samo jače. Vidim rijeku livade, ruže procvjetale tek. Ne pjevajte ovom kraju, samo više boli me. Ne pjevajte ovom kraju, samo više boli me. Kada žice zazvone, u spomenu probude, misli kraju lutaju, slike mi se vraćaju. Vidi majku kako plače, prijatelje što mi znače. Ne pjevajte ovom kraju, zaboli me samo jače. Vidim rijeku livade, ruže procvjetale tek. Ne pjevajte o mom kraju, samo više boli me. Ne pjevajte o mom kraju, samo više boli me. Samo više boli me. Ovako, sad ćete vi, gospodin Prkačin, se malo odmoriti, popiti malo vode, jer kod nas nema alkohola, dakle, nema mogućnosti nešto drugo osim čista voda. Voda je ipak najzdravije. Osim ako ilegalno unesemo nešto. Da, osim ako ilegalno se nešto, to je to. Dakle, nakon toga ćemo se za jedno 5 ili 10 minuta vratiti našem gostu koji je došao iz Sarajeva, odnosno vašem prijatelju. Ali ja budem poludomaćin. Tako je. Eto, to je to. A našeg Rudu i kompaniju, njegovu